dok smo uživali u nasladama nemirne ljubavi. Ili da se poslužim manje skladnom, ali zato više rječitom riječi. Dok smo se predavali bludu, nebeska strogost nas je poštedjela. Ali onog časa kad smo ozakonili nedopuštenu vezu i kad je ženitba svojom časnom koprenom prekrila sramotu naše zabludjelosti, gnjev je gospodinov toliko otežao ruku nad našim glavama i naša bračna ložnica nije uzmogla postići da se oproste nedužne slasti onima koji se tako dugo u bludu kaljali. Ti sam si u svojoj krvi platio grijeh koji je bio naš zajednički. Sam si bio u kazni, u grijehu smo bili oboje. Ti si bio manje kriv, podnio si svu kaznu. Zar sam ja morala doći na svijet da budem uzrokom tako strahovitog zločina? O prokleti spole, uvijek ćeš biti propast i zator najvećih muževa. Sine moj, slušaj mudrost moju. Ustima mojim prigni uho tvoje. Neka tvoja duša ne kroči putovima njezinim, neka ne zabludi stazama njezinim, jer ona je mnoge ranila i oborila i najsnažnije ubila. Kuća njena put je paklu i ona vodi u bezdanje smrti. Već je prva žena zavjera svog muža i prouzročila izgon iz raja. Ona kojemu je Bog dao na pomoć postala je uzrokom njegovog strahovitog pada. Zahvaljujem ipak Bogu za jednu stvar. Napasnik se mogao za svoje opako djelo služiti ljubavnim sklonostima mojih srca, ali ga nikako nije mogao navesti na izdaju. Pa ipak, koliko god me opravdava čistoća mojih nakana, iako moja volja nije uzela baš nikakva učešća u tom ogavnom napadu, ipak sam prije toga počinila mnoge opačine koje mi oduzimaju pravo da se držim sasvim nevinom. Podložna zarana putenim strastima, već sam tada zavrijedila ono od čega danas trpim i kazna za moje grijehe njihov samo pravi učinak. Ništa zlo ne svrši što nije loše počelo. Neka Bog učini da ja ispaštam svoj grijeh i da duljina mog ispaštanja bude bar nekako primjerena bolima koje si ti u svojoj muci prepatio. Ono što si ti na svojem tijelu jednog časa pretrpio, ja hoću čitavog života ispaštati u mukama svoje duše, kako bih makar udovoljila tebi, ako ne mogu Gospodu. Ako ti mogu otkriti svu slabost svojih bijednog srca, ne mogu u sebi naći kajanja koje bi Gospodina umirilo. Uvijek protivna njegovoj volji. Umjesto da ga udobrostim kinjenjem i kajanjem, ja ga samo vrijeđam mrmljajući o svojoj uvrijeđenosti. Može li se to nazvati pravim pokajništvom, ma kakva bila stega koja mučim svoje tijelo, ako moja duša još uvijek s ljubavi sanja o svojem grijehu? Iako još uvijek izgara od nečistih želja. Lako je ispovjediti svoje grijehe, optužiti se za njih, podvrći svoje tijelo izvanjskom trapljenju. Ali ono što je najteže, baš je iščupati iz svoje duše osjećaj žaljenja za neizrecivim slastima. Ja znam da nije dovoljno priznati svoju krivicu. Treba tu krivicu mrziti, zgražati se nad njom. Treba govoriti o gorčini svoje duše da bi ta gorčina bila kazna za krivicu koju jezik optužuje, jer ju je duh osudio. Ali ja, ljubavne slasti koje smo mi iskušali, toliko su mi slatke da ih ne mogu zamrziti niti sjećanja otjerati. Motaju se među mojim koracima, slijede me u stopu, progone moje poglede njihovim voljenim prizorima i prodiru moju zavrelu krv s vatrom vruće želje. Ludilo čula i strasti ne daju mi mira i uzastopna njihova navaljivanja
pospješuje moje zlo. Vječito priviđenje lepti nadamnom sa svojim slikama i muči moje besane noći. Za vrijeme same svete mise, u času kad bi molitva trebala biti najgorljivija i najčistija, stid me to i priznati. Razbrutne slike toliko zaokupljaju ovo jadno srce da sam više zaokupljena njima nego svetom molitvom. Ne samo da su naši pokreti ostali duboko urezani s tvojom slikom u mom sjećanju, već se sjećam časa, mjesta i svake prilike koje su bili svjedocima naših brzih užitaka. Sve na novo počinje. Ja ponovno padam u naše ludovanje. I ta prošlost koja me obuhvaća i potresa ne pušta me ni u snu i ne da mi počinka. Nehotični pokreti, riječi koje mi bježe iz ustiju, često izdaju razustanost mojih misli. Daleko od toga da plačem zbog grijeha kojeg sam počinila. Ja plačem zbog onih koje više ne mogu počiniti. Neka mi Bog udjeli milost Božja po Isusu Kristu Gospodinu. Milost. Milost. Ova milost, predragi moj, sišla je na tebe. Jedna jedina tjelesna rana bila je dovoljna da te izliječi od svih rana duše. I onog časa kad ti se Bog otkrio svoje najveće prividnoj strogosti, onog časa ti je bio najskloniji. Postupio je kao vrijedan ranar koji ne štedi boli ranjeniku samo da bi mu spasio život. Kako sam ja daleko od tvog mira. Hvale moju čistoću, jer ne znaju koliko je himbena. Veličaju su uzdržljivost put i smatraju je krepošću, a ne znaju da prava krepost potiče od duha, a ne od puti. Čašćena sam od ljudi, ali pred Bogom nemam nikakve zasluge, jer on ponire duboko u našu utrobu i u naše srce i ništa mu nije skrito. Bog zna, Bog sam zna da sam više zazirala od toga da uvrijedim tebe nego da uvrijedim njega. I da sam se više trsila da budem draga tebi nego njemu. Tvoja zapovjed, a ne glas neba, pognula je moj vrat pod jaram redovnički. Eto, u teme su nevolja i očaj moje sudbe. Za mene su ovdje dolje uzaludne sve patnje i boli, kad za njih odozgo neću primiti nikakve nagrade. Moje hinjenje te do sada varalo kao što je varalo i druge. Vjerskom zanosu si pripisivao ono što je u stvari bila himba i licemjerje. Eto zašto se stalno preporučaš za moje molitve. Od mene tražiš baš ono što ja tražim od tebe. Prestani, molim te, precjenjivati moje snage, ali nemoj prestati pomagati me u svojim molitvama. Ne, nisam izliječena i zato me ne lišavaj slasti liječenja. Ne, nisam pohođena milošću i zato ne odgađaj da priskočiš u pomoć mojoj bijedi. Ne, nisam jaka i zato ne kasnim. Kako bi me mogao podržati da ne padnem prije nego li mi pružiš ruku i ne hrani u svom srcu kad se o meni radi toliko povjerenja
jer u ovom času je pogibelj veća nego ikada. Jer moja bludnost ne može više naći lijeka u tebi. Jedini moj. Poslije Krista. Poslije Krista. Takvi su bili putevi nebeske pravde, kažeš. Priznajmo da nam je Bog udijelio više milost nego što je izvršio pravdu, kažeš. Neću prestati govoriti o velikoj milosti koju je Gospod nama udijelio i neću prestati slaviti hvalu njegovu i tješit ću našim primjerom grešnike koji su izgubili nadu u njegovu dobrotu, kao što kažeš. Pokazat ću sve što se može postići kajanjem i molitvom i mislit ću na očinsku skrb koju je Gospod nama udijelio i na pravednost ublaženu milosrćem. Kaznivši nas, on nas je preporodio. Zle učinio sudionicima našeg budućeg blaženstva i njegova prividna strogost nosi u sebi najdirljivije oproštenje, jer samo jedna rana postade spasenjem dviju duša. Uspoređujemo opasnosti u kojima smo bili i naše čudesno oslobođenje. Uspoređujem bolest i ozdravljenje i divim se milosrđu Božjem i Božjoj ljubavi, kao što kažeš. Dobro znam u kakvo su tužno robovanje zahtjevi tvoje razuzdane strasti bacili moje tvoje tijelo. Ni sram, ni poštovanje prema Bogu nisu te vadili iz kaljuže u kojoj si se volio valjati. Koliko si puta, usprkos mojim odbijanjima i prigovorima, koristeći se slabošću mog spola, utekao prijetnjama i udarcima, samo da iznudiš moj pristanak. Sjećam se tvoje bezumne požude, tvojih pomamnih ludovanja. Zaslijepim bijesom pohote sve si zaboravljao. I nebo i svoju dušu, gubeći se o tim jadnim strastima koje se sada ne osuđuješ ni imenovati. I što je drugo preostalo Božjem milosrđu, ako je htjela da spriječi tvoju propast, nego da ti te strasti zauvijek onemogući? Kao što kažeš, strahovito izdajstvo što ga je počinio moj ujak bio je učin pravde i dobrostivosti Božje. Kad si bio lišen tog svog dijela tijela koje je bilo sjelo razbludnih želja i glavni uzrok tvoje raskalašenosti, mogao si rasti na sasvim drugi način. Tvoje udo koje je griješilo bilo je kažnjeno. U boli je platilo svoje grešne slasti. Jest, tako je bilo pravo. Jest, izvukavši te iz ogavnog kala kojem si bio ogrezao, Bog te obrezao u tijelu i duhu i tako si zaista postao podobniji za službu svetim žrtvenicima, jer te nikakva putena zaraza nije mogla više napasti ni okaljati. Sad vidim koliko je Gospodin brinuo za tebe kad je udario samo po jednom udu i oduzevši ti ga dao spas tvojoj duši. Poštedio te od svakog drugog sakaćenja koje bi ti bilo izobličilo tijelo i učinilo te nesposobnim za obavljanje tvoje dužnosti. Nedugo nakon vjenčanja, i to se sjećam, već sam se bila povukla u samostan. Došao si me krišom pohoditi. Tvoja neobuzdana želja našla je sa mnom svoje zadovoljenje u jednom kutu blagovaonice. Da, jer drugog mjesta nije bilo. Da,
Vidim. Našu bestidnost nije zadržalo ni poštovanje prema mjestu posvećenom Bogorodici. Vidim. I čemu onda spominjati našu staru raskalašenost? Našu besramnost? Naš razbludni život prije vjenčanja, kad je samo ovo skvrnuće moralo nauči na nas još strašniju kaznu? I zato milost Božja učinila te čistim, odstranjujući s tvog tijela jedno udo vrijedno prezira, koje je baš zbog niskosti njegove službe prozvano ljudskim stidom i koje se nitko ne usuđuje nazvati pravim imenom. Na taj način milost Božja oslobodila te nečistoće zla i sačuvala ti nevinost duše. Doista. Kratko vrijeme prije kidisanja na tvoje tijelo združilo nas je neraskidivo tajstvo ženitbe. I dok si ti sanjao samo o tome kako ćeš zauvijek imati uza se onu koja je tvoje srce ispunila neizrecivom ljubavi, Bog je već pripremao priliku kako će naše misli upraviti nebu. I zaista da nas bračna veza nije ujedinila, savjeti mojih roditelja ili žeć za putenim slastima lako bi me bili nakon tvog povlačenja u samostan zadržali u svijetu. Sad vidim koliko je dobrostivi brinuo za nas. Kao da nas je predodredio za kakvo veliko djelo i kao da je bio zlojeđen ili ražalošćen što smo blago nauke duha koje nam je poklonio koristili za druge, a ne za slavu njegova imena. Kakva bi to bila bezgranična šteta, gubitak, da sam ostala vezana uz tjelesnu nečist i da sam u boli dala na svijet nekoliko djece umjesto ove bogate i brojne obitelji mojih sestara koje u radosti stvaram za nebo. Bila bih samo žena, a sad sam iznad muževa i prokletstvo Evino sam zamijenila za blagoslov Marijin. Kakva bi to zlouporaba bila kad bi ove ruke bile osuđene na proste ženske radove? Bog se udostojao da nas oslobodi od naših blatnih strasti i da nas sam opere od naših opačina, privukao nas je sebi onom istom svemogućom snagom koja je oborila svetog Pavla kad ga je htio obratiti. A možda je htio s našim primjerom podrezati krila ponosu mnogih ljudi od pera? Ne želim se. Nemoj me više preklinjati. Ne optužujem oca koji nas je tako očinski kaznio. I razmišljam o riječima iz Svetog pisma. Bog kažnjava one koje voli i ispravlja one koje je primio među svoju djecu. Podnosim strpljivo učinak Božje milosti na nama, doista. Ona je prut očinski, a ne mač krvnički. Molit ću smirno sa svojim redovnicama, kao što si rekao. Bože, koji si od prvog časa stvaranja čovjeka iz rebra njegovog učinio ženu i ustanovio veliko tajstvo bračne veze, ne odbij preklinjanja tvoje ponizne službenice i molbe koje podastirem pred lice tvojeg neizrecivog milosrđa, kako bih zbrisala grijehe svoje i grijehe muža mojega kojega volim. Oprosti nam, dobri Bože, utjelovljena dobrota od tolika naša zlodjela. Neka se mnoštvo grijeha naših izgubi u beskrajnosti tvojeg neizrecivog milosrđa. Kazni krivce na ovom svijetu da ne preostanu za tvoju kaznu na drugom. Kazni ih sada da ih ne ostaviš za vječnu kaznu. Pošalji iskušenja na nas, Gospodine, i napast, jer ćemo samo u iskušenju ojačati srca naša. Ti si nas jedinio, Gospode, ti si nas razdvojio kad si htio i na način kako si htio. Sada, Gospode, kad si nas počeo obdarivati svojim milosrđem, udostoj se nastaviti istom mjerom
one koje si jednom na ovom svijetu razdvojio, ujedini ih zauvijek na nebu. Ti u kojim je naša nada, naše iščekivanje, naša utjeha. Gospode koji si blagoslovljen za vijeke vjekova. Amen.